Završila je isplata predujma poljoprivrednicima za 2017. godinu. Na žiro račune 100.000 poljoprivrednih gospodarstava isplaćeno je ukupno 806 milijuna kuna. Mi smo isplatili 806 milijuna kuna avansa za poljoprivrednike, znači za iduću sjetvenu godinu. To je nekih 30-40 milijuna povećano u odnosu na prošlu godinu. Od ukupnog iznosa raspoloživog novca za izravna plaćanja, čak 65% najavljuju ministarstvu, povući će iz europskih fondova, a dobre vijesti stigle su iz Ministarstva financija. Zahvaljujući i premijeru i ministru Mariću i svima ostalima, imamo veći proračun za poljoprivredu kad govorimo o, ajmo reći, o poticajima, o svim načinima plaćanja, za 305 milijuna kuna veće nego u ovoj godini, znači po meni bolja situacija za hrvatske poljoprivrednike. Koje smatraju loša politika prema selu bacila na koljena, no prva rata izravnih plaćanja, ističu u ministarstvu, može krenuti već krajem siječnja sljedeće godine. Istovremeno najavljuju i posebne natječaje za mlade poljoprivrednike. 19.12. bi trebao izaći natječaj, znači novi, za mjere iz ruralnog razvoja za mlade poljoprivrednike. Ovaj stari smo nakon, nažalost, dugo vremena uspjeli obraditi i već su novci došli na teren, ali kažem, mladi su nam u fokusu i činit ćemo sve da upravo ti naši mladi poljoprivrednici ostanu i u Pleternici, i u Požegi, i u Virovitici, u Slatini, Čaglinu ili bilo kojem drugom mjestu u Slavoniji ili bilo kojem drugom dijelu Hrvatske. Kako su ova područja svakim danom sve praznija, veći poticaj možda će biti i veći motiv za ostanak na vlastitoj zemlji.